još boli, jel? Bez otpora, neko. Ja, kumpalić. Koja bit će desna? Desna je, daj. Samo da nije tebe. Kokana. Može. A gdje je to? Ma, ovo je desna. A šta ste vi? Jedan odmah. Do šest popodne. Tečaj, maša, šta je to različito? Tečaj se. Šta je to različito? Uvijek da kao ja govorim. Ovo si ovako iza, ili cak cak cak. Međimurje, Međimurje imalo 12 bodova, a bilo zadnje, a prezadnje ima 30. Evo, danas je naša redovita akcija darivanja krvi u ovom mjesecu. Potrebe za krvlje su konstantno velike u ovih posljednjih mjeseci. A i u ostalom, to je, krv mora čekati pacijenta, a ne da se dogodi nekakva ružna situacija pa da ljudi izađu na apel. Dakle, potrebe za krvlje su velike, naše akcije su produžene, baš izrazito iz tog razloga što imamo veliki potreba za krvi, radimo do 18 sati danas, nadamo se da će odaziv biti veći. Evo, već imamo jedan dobar broj ljudi. Ja uvijek kažem da sam ja okružena najplemenitijim ljudima kad su nam akcije darivanja krvi, a ovo nam je prilika i da pozovemo sve ove druge mlade potencijalne darivatelje krvi. Zašto dajem akcent na mlade? Trebaju nam novi darivatelji. Imamo naših darivatelja koji redovito dolaze i daruju krv, međutim moramo i obnavljati ekipu darivatelja krvi. Dakle, dođite, darujte krv, svi oni koji su zdravi od 18 do 65 godina. Ujedno ćete i spasiti jedan život, što je vrlo važno. Ako spasimo jedan život, spasili smo cijeli svijet.